Saznajte kako instalirati i koristiti Google Prevoditelj za lakšu komunikaciju sa starijim osobama. Idite u Google Play trgovinu, potražite Google Prevoditelj i instalirajte aplikaciju. Spojite slušalice s telefonom i u donjem lijevom kutu odaberite Prijevod uživo. Odaberite Razgovor. Zatim odaberite jezik koji želite prevoditi i vlastiti jezik kao drugi jezik. Kada je sve postavljeno, dodirnite Start. Google Prevoditelj prepoznaće govorni jezik i prevesti ga uživo u vaše uho na vašem jeziku. Vaše izgovorene riječi bit će prevedene putem zvučnika telefona, kako bi vas starija osoba mogla čuti. We're going to cook potatoes with chicken. Okay, I'm so excited for that. Do you need any help? Dobre, tak sa teším na to. Potrebuješ pomoc? Google Prevoditelj također može prevoditi tekst putem vaše kamere, što je korisno kada trebate prepoznati lijekove ili druge oznake u koje niste sigurni.